da šira javnost nije znala, to je jedna tema silovanja. I to sustavna silovanja koja se počela otvarati tek u proljeće ove godine. Pa ja sada najavljujem ulomak iz jednog dokumentarnog filma koji će Hrvatska televizija uskoro objaviti. Zove se O Bože, zašto baš ja? A riječ je o hrabroj ispovjedi žene koja je sve to prošla. Bila je braniteljica u sanitetu 204. Vukovarske brigade. Zove se gospođa Snježana. Čućemo taj ulomak koji je snimljen na prezentaciji u Hrvatskom novinarskom domu nedavno, prije mjesec i pol. Riječ je dakle o originalnom tonskom zapisu izgovorenom tada, ondje, prvi put u javnosti nakon 20 godina. Na taj tonski zapis kolegica Nada Prkačin iz dokumentarnog programa je dodala arhivske snimke i uz pomoć kolega glazbu obradila to kao dokumentarni film, kao zapis. Pogledat ćemo i poslušati nekih 5 minuta, pa ćemo to poslije komentirati. Kaže, idi se okupaj. Reda, idi se okupaj. Kupala sam se, došla, sjedi. Molim, preklinje. Nemoj. Ili ja, ili desetvorica. Ne, nije dobro. Nije dobro. To ću reći. Nakon toga dolaze, redaju se. Vratili su. Od moga sam povraćala. Nije mi bilo dobro. Da, danas mi nije dobro. Želim biti majka. Želim biti žena. Ali govorim u ime onih koje su prošle, ne znam što i ja. Nismo mi silovane samo u ratu. Silovane smo mi poslije, od hrvatskog društva. Ja sam svoj status hrvatskog branitelja dobila 97. I to, hvala dragom Bogu, samo njemu zahvalit mogu. Samo njemu, da se pita mojih suboraca, da se pita mojih zapovjednika. Ništa ne bi dobila. Znate zašto? Zato što sam karakterizirana kao kurva. Odvođene smo, ne samo ja i ostale. Ali smo kurve, jer smo šutile. Jel možeš nešto reći? Šta da mu kažeš? A znate zašto? Nisu imali svojih žena. Eto, samo sam to vikala. Zašto? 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 Zato što nisu imali svojih žena. Mi smo im bila na dohvat ruke. Danas oni svjedoče o nama, ne mi o njima. Prije 10 godina sam se telefonski čula sa gospođom koja je prošla isto što i ja. Godinom 2 dana mlađa od mene, nije imala djece. Ispričale smo se. Ja sam imala podršku mojih roditelja, ali podršku zaboravi. Eto, to je podrška, zaboravi. Nisam rekla kad sam se došla u Zagreb, vidim. Preko Bosne sam uspjela sam pobjeći poslije pada, preko Bosne u Hrvatsku. Nisam smjela izaći iz autobusa na granici. Željela sam izaći, ljubiti hrvatsko tlo, zemlju Hrvatsku. Nisam smjela. Ali većina u tom autobusu je bila Srba. Kad sam došla, kad sam se susrela s mužem, on je par dana je prije razmijenjen. Počela sam pričati šta je bilo. Ispričala sam prvo silovanje. Kad sam počela dalje, on me zaustavio. I on je meni onda ispričao šta se događalo ženama u Begejcima. Ako si tako prošla, ubiću tebe i sebe.
staći flaster na usta. Gotovo. 3 mjeseca torture, zlostavljanja. Hoću doći svom djetetu. Došla samo. Ne možeš reći. Godine prolaze. Pitaju te ovo, pitaju te ono. Niko te ne pita kako se osjećaš. Niko te pita kako si. Pet godina je trebalo da mojoj psihijatrici kažem šta je bilo. Dio. 5 godina. 10 godina je trebalo da ispričam suprugu i najbližim prijateljima. Suprug je dobio slom živaca. Morala sam hitno zvat. Izašao je na dvorište. Nakon 10 godina, znači 2001. Ja sam završila u bolnici već ne znam koji puta. Ležala sam tu u pravim mjesec dana. Doktorica je došla, pitala me kako se osjećam. Doktorica, ja sam se dobro, ali ovdje u krevetu, u sobi, u bolnici, ja sam dobro. Ali ja se bojim izaći van. Pet godina je trebalo za ispričati psihijatrici, 10 godina za ispričati mužu, a 20 godina za ispričati cijeloj javnosti. Žane Maljak, koju smo ovih dana snimili upravo u Vukovaru. Kolegica Nataša Ban Leskovar razgovarala je s njom. A pitanje njojzi upućeno je što se dogodilo kada je jednoga od svojih silovatelja srela 2001. u Vukovaru. Gospođo Snježana, vi ste vidjeli svog zlostavljača i kasnije? Da, vidjela sam 98. prvi puta. Kad sam se vratila na sprovod supruga baki i onda kad sam ga ogledala na groblju, počela sam se gušiti i pozdravila mi je, suprug je došao da vidi šta mi je. Ja sam rekla da je to taj. Suprug je htio ga premlatiti, ja sam uhvatila ga za ruku, rekao da ne pravi scene. Drugi put sam ga srela negdje nakon godinu dana kad smo se mi već vratili u Vukovar i bio je sa kćerkom i unukom. Sakrio se, podignio rukom unuče da ga ne prepozna, međutim ja sam ga prepoznala, nisam reagirala, ali smo opet bili suprug i ja i djeca skupa. Ja treći put kad sam ga srela, bila sam u poreznoj upravi i bilo kišno vrijeme, ja sam imala kišobran sa sobom i kad sam dolazila, potpeti su se sačule po pločicama u hod moj i oni su se okrenuli, koji su stajali u redu da uđu u tu prostoriju, u ured. I međutim je tim ljudima bio i on. Kad me ugledao, okrenio je naglo glavu, trgnio i prema vratima da ga ne prepozna. Međutim, ja sam ga ugledala i počelo meni kuhati. I nakon toga kad je on obavio što treba u tom uredu, kad se izašao van, ja sam počela na njega vrištati i udarati ga kišobranom. I on je pobjegao glavom bez obzira. Ljudi koji su bili vani su sve to vidjeli i iz kancelarije su ljudi izletili van da vidi što se događa, ali već je bilo ono, ja sam samo ostala uzrujana. Nakon par minuta došao moj tata, ja sam ga pitala ga sreo, kažu ne, koja mi je brzinom pobjegao. I nakon toga sam ga često puta znađala naviđati uvijek, ali to je uvijek iz auta. Vidim kad prođe autom svojim, jer tu u susjednoj ulici je živio. Kakav je status bio njegov? Njegov status je bio ono da je on bio abolirani građanin Hrvatske i ja sam bila što sam predala policiju, ja sam mislila da će se to nešto raditi. Međutim, nije ništa se odvijalo u tom smjeru i nakon toga sam ja otišla u krim policiju i predala sve njima. Nakon toga je počela obrada, to je trajalo nekih godinu dana i nakon toga je počelo sudski proces koji još uvijek nije gotov. 9 godina već traje. A zašto nije gotov? Ne znam, to bi trebali pitati nekog iz državnog odvjetništva. Čeka se navodno na svjedočenje Srba koji su radili meni o glavi, ali oni svjedoče, znači zna se u čiju korist svjedoče, da li su oni mene silovali ili ne. A on, gdje je on? On je u Srbiji, izdana međunarodna tjeralica. Po prvostupanjskoj nepravomoćnoj presudi je dobio 3,5 godine. Za zatvora, međutim, pošto nije tu odmah nakon istražne istrage 2002. je on prodao kuću i pobjegao preko i od onda više ne dolazi ovamo.